prijatelji, dobrodošli u emisiju Za kormerom. Naša gošća danas je gradonačelnica Siska, gospođa Kristina Ikić-Baniček. Gradonačelnica, dobrodošli. Dobar dan. Za Siščane koji imaju malu djecu imamo jako dobre vijesti. Veliki i zanimljivi projekt sisačkih dječjih vrtića, vrtić za sve. O čemu je riječ, što će to značiti za one koji imaju djecu u vrtićke dobi? Tako je, sjajan projekt koji smo osmislili, ne biste vjerovali, prije 2 godine. Znači, 2 godine je trajalo cijeli proces od ideje do prijave na natječaj i konačno dobivanja odluke, da smo ostvarili pravo na čak 3,5 milijuna kuna iz europskih fondova kojim ćemo financirati ono što mi zovemo vrtić po mjeri obitelji. Nešto što svi roditelji koji rade u smjenama jako dobro razumiju i zadovoljstvo mi je reći da sada sisački vrtići rade do 20 sati i da ćemo, zahvaljujući tom projektu, već 74 roditelja je, dakle, iskazalo interes da bi njihova djeca išla u drugu smjenu u vrtić. Zaposlit ćemo čak 28 novih djelatnika, i spremačica, i kuharica, i naravno odgojitelja. Mislim da će to ne samo poboljšati situaciju u vrtićima što se tiče nekakvih programskih aktivnosti, budući da smo u tom projektu vrijednom 3,5 milijuna kuna, osim novih zapošljavanja, stavili i nešto što volimo zvati sportski program, stavili smo likovnu radionicu, znači opremu kompletnu, i stavili smo edukaciju odgajatelja za Montessori program. Znači, nismo išli isključivo na to da vrtići rade samo do 8 sati sa novim ljudima, nego smo nastojali da nakon što se financiranje za 2 godine, dakle, okonča, da onda nešto ostane u tim vrtićima od opreme i od tih programa za sljedeće razdoblje, koje će se, naravno, sigurna sam, isto tako nastaviti zbog velikog interesa roditelja. Gdje će biti taj produženi boravak, poslijepodnevni? Imamo Sisak stari, Sisak novi, koliko objekata? Mislim da će u Sisku starom biti u 2 objekta i u Sisku novom isto tako u 2 objekta. Ovih dana će roditelji biti pozvani na razgovore, da ih se upozna sa djelatnicima i sa samim programom, i gdje će njihova djeca biti i gdje će ih moći dovesti u vrtić, gdje će ih pokupiti i kada. Mislim da je to velika stvar, pogotovo sve one mame i sve one tate koje dugi niz godina rade u smjenama, znati će itekako cijeniti taj program, a mislim da će i djeci biti dobro, jer uvijek nastojimo da što više djece stavimo u predškolske ustanove, ne samo zbog pripreme radi škole, nego i zbog socijalizacije i napretka djeteta i svih onih benefita koje djeca imaju kada se međusobno druže u vrtiću. To nije jedina novina vezana uz vrtiće, proširujemo i vrtićke kapacitete. Proširujemo vrtićke kapacitete. Kapitalni projekt u Galdovu odgojno-obrazovnog kompleksa, koji jako dobro napreduje i koji je jedna od većih investicija u gradu Sisku u zadnjih 20-ak godina. Gradimo novi vrtić sa 6 odgojnih skupina i dograđujemo školu koju ćemo sad u konačnici morati i ponovno izgraditi stari objekt. Novi vrtić će omogućiti 135 novih vrtićanaca i znatno smanjiti, dakle, liste čekanja. Međutim, smatramo da, s obzirom na, kada pogledamo koliko se godišnje djece želi upisati u vrtić i nekakav trend u zadnjih 5 godina, shvatili smo da je nužno i različak proširiti, tako da je sada u izradi dokumentacija proširenja različka, gdje ćemo sa jednim toplim tunelom povezati još 4 nove odgojno-obrazovne skupine koje ćemo sagraditi, i isto tako u Capragu, znači na lokaciji iza vrtića Maslačak, će se napraviti objekt sa novim odgojnim skupinama i povezati sa postojećim objektom. Mislim da će to staviti Sisak na listu gradova koje nemaju liste čekanja za predškolce, i ono što je puno važnije po meni, na listu hrvatskih, ali i europskih gradova sa visokim stupnjem
polaznosti predškolskih ustanova, što nam je cilj da se približimo što više europskom prosjeku. Koliko je ovo proširenje razvička povezano sa alokacijom budućih stanova POS-a? Pa, Zeleni brijeg je definitivno se pokazao u posljednjih 10 godina kao jedno od najbrže rastućih kvartova. Dijelom je to bilo zbog do tada same zapuštenosti infrastrukture prije 10 godina, dijelom je bilo zbog atraktivnih parcela za obiteljske kuće i sada evo i za zgrade. Mislim da je sve počelo sa nekako sa produžetkom od rotora, dakle Bakranove, zatim sa našim uređenjem Lonjske, dovršenjem vrtića Različak. Sada sa POS-ovim zgradama, odnosno dovršavamo Frana Kršinića koji ćemo spojiti sa Lonjskom i omogućiti izgradnju 2 POS-ove zgrade sa po 15 stanova. Mislim da će to sve dati novu kvalitetu života na Zelenom brijegu i naravno ono čime smo najviše pomogli i pridonijeli svim tim mališanima od vrtićanaca pa do gimnazijalaca i rekreativaca. Prva gradska sportska dvorana koja je, podsjećam, isto tako na Zelenom brijegu. Stoga je to kvart koji zaista puno toga je dobio, ali ima se puno toga i čemu i veseliti. Spomenuli ste Kršinićevu, nova parkirna mjesta, bio je problem tamo sa stanarima one zgrade. I što će se još napraviti, spojit će se dakle sa Lonjskom. To nije jedina investicija u infrastrukturu. Trenutno su u tijeku dakle spajanje Frana Kršinića sa Lonjskom i uređenje parkinga i Park and Ride preko puta sportske dvorane Zeleni brijeg. Sada je u tijeku dakle nabava, očekujemo sljedeći tjedan otvaranje ponuda i odabir izvođača za uređenje Zvonimirove i Kvirinove. Time će zapravo cijeli taj potez nove spojne ceste Zvonimirove i komunalne zone, sportske dvorane, Park and Ride dobiti neku poveznicu i neku logiku. Iza toga dakle greda drugi dio, nešto što su već propitkivali godinu dana, ali jednostavno prošle godine sa potresom i sa pandemijom prioriteti su se bili izmijenili. Ove godine ponovno nastavljamo sa uređenjem prometnice kroz gredu i uređenje parkinga u centru grada, dakle kod bivšeg gradskog magazina. Parking koji je strašno uvijek prenapučen, strašno zauzet, nastojat ćemo i riješiti nedostatke koje su sada već uslijed dotrajalosti asfaltne površine, ali i dodati još koje parkirno mjesto uslijed pametnijeg planiranja i iscrtavanja prostora. Parkiralište Park and Ride, na koji će način ono funkcionirati? Vidim da je zanimanje veliko, već sad je ono parkiralište uz novu sportsku dvoranu puno, očito ljudi već tamo parkiraju, oni koji putuju za Zagreb. Park and Ride će biti zamišljeno na način da ljudi uslikaju sa svojim mobitelima svoju registraciju i kartu koju su kupili za vlak ili za autobus, bilo to pokaz ili jednodnevna karta povratna ili u jednom smjeru, i pošalju na broj koji će im biti dakle na znaku na samom parkingu, i uslijed toga je to parkiralište, onda taj parking je za njih besplatan. Besplatni će biti naravno ostati parking i kod sportske dvorane i u novoj spojnoj cesti i zvon Mirovoj, ali želimo da parking za sve one koji putuju vlakom u Zagreb bude uvijek dostupan i da uvijek moraju, znaju da će imati gdje parkirati auto i onda mirno otići na put ili već kuda idu prema Zagrebu ili dalje. Neće biti naplate na drugim parkinzima, ali Park and Ride dakle će biti isključivo za one koji putuju vlakom ili autobusom. Svi oni koji budu na tom parkingu, a nisu u toj kategoriji, morat će platiti dakle kaznu. Koliko će biti tamo parkirnih mjesta? Tamo će biti 100 parkirnih mjesta, dakle točnije 98 i još nekoliko invalidskih. Radovi kada bi trebali biti završeni, vidim da su u visokoj fazi. Ako se vrijeme nastavi ovako proljepšavati, biti suho i toplo, očekujem da će biti u roku, a to je dakle travanj. Voljela bi se vratiti još na školu u Galdovu, bili smo zajedno u obilasku gradilišta, moram priznati da sam osobno bila jako iznenađena, koliko je to veliko gradilište, uredno gradilište,
Dakle, nova škola, novi vrtić, jaslički objekt, dvorana, je li tako? Sportsko igralište. Igralište, što to sve znači za građane Galdova? Kakve su povratne informacije? Pa to je prva kapitalna investicija u Galdovu od kad se ja sjećam. Škola je dakle stara i imala je problema i prije potresa, i potres 28. i 29. je napravio svoje, a ovi naknadni su još samo sve pogoršali. Stoga se zapravo uslijed uputa struke bila je jedina logična odluka da krenemo sa izradom projekta uklanjanja, uklonimo staru školu i napravimo novu koja će biti nova, moderna, energetski učinkovita i što je najvažnije sigurna za sve, svu djecu i nastavnike koji će biti u toj školi. Zadovoljni smo sa dinamikom vrtića, ono s čime nismo zadovoljni je to što i dalje se Fond solidarnosti i cijela sama obnova i dalje nisu još pokrenuli. Aplicirali smo sve u roku i što se tiče obrazovnih institucija i što se tiče kulturnih znači zaštićenih objekata. Sve što smo mogli smo prijavili. Međutim, sve to jako, jako presporo ide i same informacije o tome su teško dostupne. Na koji način i kada će biti dalji tijek i korištenja tih sredstava. Kada pogledamo da je javno poznata činjenica da sredstva iz Fonda solidarnosti moraju biti iskorištena do lipnja 2023. Nije izvjesno dakle da će sve biti obnovljeno, nije izvjesno da će sva sredstva biti iskorištena, a to će onda biti zapravo najgori scenarij, da sredstva koje smo dobili od Europe bespovratna u konačnici ne iskoristimo do zadnje lipe. Kad smo kod obnove, i jedna mala škola, područna škola u Topolovcu se obnavlja, humanitarna akcija Malteški red pomaže u ovom. Tako je, Malteški red iz Mađarske. Uskoro planiramo i posjetiti samu lokaciju, budući da su krenuli sa konstruktivnom obnovom i sad su zapravo u fazi da su pri kraju s konstruktivnom i kreću polako ovi obrtnički radovi, dakle uređenja. Očekujemo da sljedeće školske godine mališani ponovno se vrate u područni objekt Topolovca. Ovih dana kreću radovi na popravku sportske dvorane osnovne škole Viktorovac. Podsjećam, osnovnu školu Viktorovac smo sami svojim sredstvima obnovili, sada smo dakle zatražili povrat tih sredstava, ali jednostavno primorani smo kada se radi o takvim objektima krenuti sami, ne čekati nekakvo rješenje o sredstvima, nego jednostavno kada sredstva dođu i povrat sredstava dođe, dobro dođe. Kazalište 21 će se isto tako uklanjati uskoro ovih dana, izvođač je izabran, isto tako idemo u obnovu, krećemo bez čekanja i donijeli smo odluku da dakle, obrazovne institucije svakako su na prvom mjestu, iza toga kulturni objekti, budući da prema zakonu o obnovi grad ni nema druge ovlasti nego da isključivo se brine o svojim objektima i da ih obnove. Kada govorimo o kazalištu 21, riječ je o onom objektu gdje su bile održavane radionice. Gdje je bilo takozvano učilište, dakle i baletna škola, baletni studio. Žalosni smo što evo već godinu dana nemamo kino, pa smo i aplicirali na Ministarstvo kulture i odobreno nam je sredstva za mobilno kino, tako da ćemo ipak ove sezone vratiti kino makar na otvorenom i makar u nekim drugim zamjenskim objektima. Sve je to, dakle, muzeji, kino, knjižnica, sve su to elementi koji čine Sisak onakvim gradom kakvih volimo i onom urbanom sredinom u kojem želimo živjeti i u kojoj želimo da naša djeca odrastaju. Jeste li napravili još dinamiku nekih radova? Dinamika je takva da ćemo, dokle imamo sredstva iz gradskog proračuna, krenuti sami sa obnovom, a nekako se nadamo da će u međuvremenu i sredstva iz Fonda solidarnosti krenuti dolaziti. Mada kada razgovaramo sa sugrađanima i neki od njih su doslovno prije godinu i pol dana predali zahtjeve za obnovu, nisu dobili još niti odluku ili rješenje o tome da im je odobreno ili odbijeno ili modificirano, dakle, zahtjev. Najveća, dakle, tema i najveća priča je objekt u
u Capragu Hrvatskog narodnog preporoda, ulazi 2, 4, 6, 8 i 10, jednostavno zato što takvog objekta u cijelom potresom pogođenom području nema. Ne postoji zgrada višekatnica sa toliko stanova, sa toliko obitelji. Tijekom posjete predsjednika Milanovića posljednji put kad je i razgovarao sa tim stanarima, bilo je jako simptomatično to što je dva dana prije toga došla im obavijest da će to ministarstvo sada poslati nekog stručnjaka koji će doći na licu mjesta i sam se uvjeriti da li je zaista zgrada oštećena u potresu i do koje mjere. Međutim, iza toga se ništa nije dogodilo. Nastavit ćemo biti uporni i raditi pritisak evo sada i na novog ministra, iako ne polažemo baš prevelike nade u to. Ne vidim smisla u tome da se grade više stambene zgrade u Dvoru, da se grade više stambene zgrade u Topuskom, koji dakle nisu pretrpili štetu od potresa i koji su inače nemaju takav pritisak na stambene jedinice kao što ima urbana sredina kao što je grad Sisak. Unatoč svim poteškoćama, jer ljudi su i dalje u kontejnerima, u tim naseljima kontejnerskim, vi ste uspjeli dio kontejnerskih naselja i zatvoriti. To nam je bilo jako važno, budući da kontejneri kao nekakva stambene jedinice nisu prikladne za dugotrajni boravak. To je trebala biti vatrogasna mjera i svi oni koji pristaju da ih stavimo u čvrste objekte, dakle da unajmimo ili stan ili nekakvu sobu, trenutno iznajmljujemo sobe u centru grada, dakle sobe Gojani i Sisak stan, dakle u Capragu. Svi koji su pristali na to, izmjestili smo ih, ne želimo da im po ljeti bude vruće, da im po zimi bude hladno. Ono što je bio prioritet su bili dakle kontejnersko naselje Prvče i kontejnersko naselje kod HEP-a, odnosno kod Interšpara. Zašto? Zato što su to kontejneri koje smo dobili od Civilne zaštite Republike Hrvatske, bez sanitarnih čvorova, dakle doslovno ste ujutro za obavljanje nekih elementarnih stvari trebali izaći iz svoje stambene jedinice i hodati do obližnjeg sanitarnog kontejnera, što nije prikladno niti za malu djecu i njihove obitelji, niti za starije ili invalidne osobe. Tako da sve one kontejnere koji nemaju to, nastojali smo čim prije riješiti i drago mi je da smo tijekom ožujka te dvije lokacije u potpunosti ispraznili od kontejnera, a ljude smjestili u adekvatan, siguran smještaj sa uvjetima dostojnima čovjeka. Unatoč svim tim problemima koje Sisak muči i evo godinu pomakom potresa, Sisak je putem Crvenog križa pružio pomoć i ukrajinskim izbjeglicama. Drago mi je da smo otvorena srca i širokih ruku mogli pomoći. Drago mi je da je Crveni križ, Gradsko društvo Crvenog križa dokazalo da je apsolutno spremno i za ovakve izazove. Izvrsni su se pokazali i tijekom potresa. Nemojmo zaboraviti da se oni svakodnevno brinu i dalje od 200-tinjak ljudi koji žive u kontejnerskim naseljima, od prehrambenih, higijenskih potrepština do jednostavno nekakvih radionica za djecu i psihosocijalne pomoći. Sada smo imali priliku pomoći i izbjeglicama iz Ukrajine. Radi se o desetak dakle, članova obitelji, radi se o ženama i djeci. Naši mališani su ih poželjeli im dobrodošlicu i u vrtićima i u školama i sigurna sam da ćemo svi učiniti sve što možemo da im olakšamo situaciju u kojoj su se nažalost našli. Potrebe Crvenog križa, odnosno ljudi koji trebaju pomoć Crvenog križa su velike, vidim da su velike gužve kada se dijeli pomoć Siščanima, ali velike gužve su sad ovih dana i zbog isplate uskrsnica. Tako je, uskrsnice, nešto na što smo izričito ponosni i nazivamo ih čak sisačkim uskrsnicama jer je to jedinstveni model u Republici Hrvatskoj. Jedinstveni je ne samo po činjenici da čak 13.334 osobe će dobiti ove godine uskrsnice, nego i po modelu, dakle, gdje smo omogućili svima onima koji imaju do 2000 kuna mirovinu da imaju 300 kuna uskrsnicu, a nezaposleni i oni do 5000 mirovine imaju 200 kuna uskrsnicu. Nije stvar u cifri, nije stvar u 200 ili 300 kuna, nego u
našem simboličnoj zahvali svima onima koji su u najugroženiji skupini stanovnika u gradu Sisku i da im na neki način olakšamo uslijed svih ovih poskupljenja pandemijskih, potresnih, ratnih. Svima je dakle teško, ovo je na neki način nešto čemu se svi posebno vesele, ponavljam, ne zbog svote, nego zato što znaju da je to zaista od srca i od grada Siska. 13.000 ljudi, veliki je broj, 3 su gradske blagajne na kojima se iznos može podići, ali vremena ima. Vremena ima, čak do 16. travnja. Svi oni koji eventualno nisu dobili doma obavijest da imaju pravo na uskrsnicu, mogu doći ili sa potvrdom da su nezaposleni, ili sa zadnjim izlastom mirovine i osobnom iskaznicom i ostvarit će isto tako pravo. Oni koji su slabije pokretljivi mogu to dati ili djeci ili prijateljima, isto tako uz osobnu i tu potvrdu. To smo omogućavali prije, omogućit ćemo i ove godine. Zaista nam je želja da tu brojku svih onih koji imaju pravo zaista ispunimo. Sve su to novci iz gradskog proračuna koji financira i rad udruga i klubova. Značajna sredstva su ukupno 6 milijuna kuna za 80 i nešto sisačkih udruga, ili tako? Tako je. 82 udruge sa 117 programa. Tu dakle nisu uključene sportske udruge koje sa još dodatno 4 milijuna financiramo kroz zajednicu sportskih udruga, ali preko 2 milijuna dakle ide udrugama koje se bave ili kulturom, socijalom, zdravstvom, psihosocijalnom pomoći, braniteljskim udrugama, tehničkom kulturom. 6 milijuna kuna dakle za toliki broj udruga mislim da dokazuje da smo dobro radili proteklih godina, da smo civilno društvo zaista osnažili, zaista razvili i da sve ono što eventualno nekakve institucije ne odrađuju kroz sustav, da tu dakle udruge uskaču, popunjavaju praznine, ali prije svega ono što je najvažnije i što mi je posebno važno, obogaćuju. Bilo da se radi o drive-in kinu, izradi murala, lipenjskim susretima, festivalu klapa, nekakvom sportskom događanju ili kampu, dakle sve ono što naši Siščani mogu tijekom cijele godine uživati. I ono što sam posebno ponosna je što smo sve ove godine, apsolutno sve ugovore sa svim korisnicima ispoštivali, bez obzira koliko je teško bilo i koliko je proračunska godina nekada znala biti izazovna. U prošle dvije godine uvijek smo inzistirali da sredstva koje smo obećali, na koje smo se obvezali, i isplatimo tim udrugama, budući da su to najčešće udruge koje većim dijelom ovise o volonterima, ta nekakva sredstva koje dobivaju su zaista ono što se, čime se pokriva osnovni troškovi rada. I ukoliko onemogućite jednoj udruzi godinu dana nekakav stabilan izvor financiranja, onda je teško i iluzorno očekivati da će na godinu ta udruga preživjeti. Nama je jako drago i jako bitno da te 82 udruge nastave raditi i da nastave razvijati nove ideje i nove programe kojima ćemo se svi zajedno veseliti. Pratimo rad tih udruga, doista ima različitih programa. Možda bih izdvojila Centar za žene Adela. Vi ste povećali sredstva koja dajete za tu udrugu koja skrbi o ženama žrtvama nasilja. Tako je, ne biste vjerovali, ali mi živimo u zemlji u kojoj su sigurne kuće isključivo vođene od strane udruge, od strane civilnog društva, od strane volontera. Zašto? Zato što zakon predviđa da ukoliko se to radi institucionalnim putem preko Centra za socijalnu skrb, da se tada žrtve nasilja u obitelji, dakle konkretno majke i djeca, razdvajaju. U sigurnoj kući oni nisu dužni to raditi. Ja bih očekivala da uređena država uzme dakle pod svoje te sigurne kuće ili da im makar osigura veća i stabilnija financijska sredstva, ali žalosno je da recimo Sisačka sigurna kuća kroz koju godišnje prođe velik broj obiteljskih žrtava nasilja ovisi o zapravo donacijama, ovisi o tome koliko će dobiti od grada, koliko će dobiti od županije.
Stoga nam je bilo jako važno da ne samo da to financiranje bude stabilno, nego da ga ove godine i povećamo, i isto tako potrudit ćemo se da do kraja godine riješimo i kvalitetniji smještaj, budući da je kuća i lokacija na kojoj su sada nije adekvatna, osim što im je premala, sad već i jako velika ulaganja traži. Želimo da budu na boljem, adekvatnijem i sigurnijem mjestu. Doista se oni snalaze na svakojake načine, organiziraju donatorsku večer. Tako je, veselimo se tome, ali to nisu dakle stvari za koje bi se trebalo raditi humanitarke. To su stvari koje uređena društva i uređene države koje imaju sustave zdravstvene i socijalne skrbi osiguravaju putem državnog proračuna, a ne da o nekakvim donacijama ovisi da li će žrtva obiteljskog nasilja sa svojim djecom imati gdje spavati te noći ili će morati se vratiti u kuću i prespavati ponovno sa nasilnikom i dakle, dovesti se u opasnost da se to ponovi. Gradonačelnice, evo za kraj možda malo lakša tema, proljeće je stiglo, manifestacije, znam da ih Siščani željno očekuju, prva ovogodišnja manifestacija pa i koncert nakon toga za Dan žena, bili su iznimno dobro posjećeni, što planirate sad evo do Uskrsa, hoće li biti ove godine pisanica na korzu? Pisanica će biti, osnovnoškolci ih ovih dana marljivo oslikavaju. Pisanice ćemo naravno ponovno staviti u našu pješačku zonu. Nastojat ćemo ove godine s obzirom na popuštanje mjera napraviti ponovno i nekakve uskršnje radionice i događanja za dječicu, budući da su prije 3 godine gotovo je bila zadnja takva manifestacija u pješačkoj zoni i za toga jednostavno nismo mogli. Radimo intenzivno na pripremama za 1. maj i za toga, dakle, za sajam cvijeća, dan grada, sve je dakle već isplanirano unaprijed, očekuje nas jako puno manifestacija, želimo da svi budemo zdravi, želimo da se svi okupimo, da se družimo, svima nam to jako nedostaje i sigurna sam da će sve manifestacije biti jednako, ako ne i bolje posjećene nego prije pandemije i prije potresa, budući da zaista i ova manifestacija za Dan žena i koncert su pokazali da je to pun pogodak i da nam to svima fale. Lijepe vijesti i vjerujem da će tako i biti. Gradonačelnice, hvala lijepo. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti i lijepi vam pozdrav.